U natjecanju druge Hrvatske kuglačke lige Istok Brodsko-posavska županija imala je 3 predstavnika. Najbolji plasman ostvarila je Nova Gradiška na 5. mjestu, dok su kuglači Broda na 6. poziciji s bodom manje. Treći predstavnik bio je Zenatlija, koji je na kraju konkurenciji 12 klubova završio na 9. mjestu. Za njih je najvažnije da su 3 kola prije kraja s domaćom pobjedom nad drugom ekipom Osijeka osigurali ostanak u ligi. U cijelom prvenstvu zeleni su zabilježili 9 pobjeda, jednu neodlučenu, te su imali 12 poraza, što je sasvim dobar učinak. Cilj je bio da ostanemo u drugoj ligi. Lovro ima 19 godina, Nikola ima 20 godina, Mario ima 17, Sven je 17, Arijan je 24, 25. Ja sam daleko najstariji sa 39. Mi se sa kuglačkim klubom Ponikve, to su naši prijatelji iz Zagreba, čujemo se s njima, pa se u biti nadmećemo s njima nešto što je u kuglanju malo čudno, nadmećemo se koja ekipa ima manje godina, zbroj. U novo drugoligaško prvenstvo kuglači Zenatlije nisu dobro krenuli, s obzirom da su nakon prva 4 kola imali samo 1 bod. Nakon toga su na domaćem terenu dobili prvaka Belišće i već u sljedećem kolu do prvake Nove Nade, i to na gostovanju u Požegi. Te utakmice bile su ključne protiv najjačih klubova u ligi, koje su pokazale da se Zenatlije mogu u ovom natjecanju nositi sa svima. Ostanak u ligi niti jednog trenutka nije dolazio u pitanje, pa je stoga stručni stožar mogao prigodu dati svim mladim igračima. Jedan od standardnih u prvoj postavi uz Arijana Rukavinu, Marija Drempetića i Svena Marića je Lovro Buzov, koji je na 2 utakmice imao najbolji učinak u svojoj ekipi. Njegov najbolji rezultat u ovoj sezoni bio je 569 oborenih čunjeva, i to u ključnoj utakmici protiv druge ekipe Osijeka, koju je Zenatlija dobio sa 7-1, te je na taj način i teoretski osigurao ostanak u ovom natjecanju. Protiv Novih Nada nam je bila najbolja pobjeda i najvažnija, jer ipak Nove Nade se borile za prvo i drugo, tj. Za prvo mjesto da uđu u prvu B ligu. To nam je najvažnije bilo, najvažnija pobjeda. Igrali smo protiv njih 3 utakmice, 2 u ligi i 1 u kupu, i sve 3 smo dobili. Mislim da je to jedan od najvećih uspjeha ove sezone. Na to se mi, kada kažem, izvlačimo, jer imamo dosta mlađih igrača, Nikola Martinović, Mario Drempetić, svi smo mi tu koji trebamo stasati još, koji trebamo postati veliki igrači. U ovoj drugoligaškoj sezoni, koja je bila prekinuta zbog koronavirusa, pa je kasnije nastavljena i odigana do kraja, za Zenatliju je nastupilo čak 15 igrača. Daleko prvo ime među njima je Božidar Krajačić, koji je 13 puta u 22 utakmice bio najbolji igrač u svojoj momčadi. Njegov najbolji rezultat bio je 586 oborenih čunjeva u domaćoj pobjedi sa 7-1 nad Obrtnikom iz Požege. Za novu sezonu među zelenima neće biti većih igračkih promjena, dok je želja dolazak Igora Strugačevca iz Belišća, s kojim bi jamačno porasle klubske ambicije. Igor je rekao najvjerojatnije da bi došao kod nas, odnosno u biti zvali smo ga da dođe, pa je rekao da će vjerojatno doći, pošto je sad preselio je tu u Brod, radi u Brodu, pa vjerojatno će doći kod nas. On bi bio kao igrač novi koji bi došao kod nas. Možda ako uspijemo dovesti kako pojačanje, onda bi možda i napadali to da idemo na vrh, da idemo u prvu B ligu, ali najbolje kuglaške godine su negdje oko 30. Tako da vrijeme radi za njih, a većina ostalih ekipa vrijeme radi protiv. Jer su svi stariji, a ovi dolaze na iskustvo u biti. Pa mislim, imamo uvijek publiku iza sebe i potporu, ali kod kuće je najbolje kuglati, jer imamo bubanj i odlični navijači još ovih. Još dođe ih dosta i to me povuče da bolje igram. Ovdje treniram dva puta tjedno, imam utakmicu, tako da navikao sam se već na ovu kuglanu, od prilike. Jer sad će pripreme i za svjetsko i za sve. Sad dolazi ljeto, pa valja se dobro pripremiti za novu sezonu i za svjetsko. Pred kuglačima Zenatlije sada je ljetni odmor tijekom cijelog srpnja, dok će novo okupljanje biti u kolovozu ukoliko epidemiološka situacija s koronavirusom bude povoljna. Nova drugoligaška sezona trebala bi krenuti od jeseni negdje u listopadu.